Godinama hiljade stanovnika Hondurasa kreću na opasan put do Sjedinjenih Američkih Država u bijegu od siromaštva i nasilja. Međutim, to nisu jedini razlozi za njihov odlazak. U zemlji su česte suše, uragani i poplave kao posljedice klimatskih promjena. Ne propustite ovaj interesantan film o tome kako ekstremno vrijeme ometa život i prisiljava ljude da napuste domove. Linije razdvajanja. Klimatska kriza u Hondurasu. Srijeda 17.05 na Al Jazeera.